Marun je još visoko i čvrsto na stablima, no sve je spremno za službeno 49. izdanje Marunade kroz tri vikenda. Bogat program je pripremljen, a danas su ispečene prve porcije maruna koji je unazad zadnjih 20 godina bio opasno ugrožen. Osu šiškaricu smo uspješno tretirali sa njihovim prirodnim nametnikom, ali za rak marunove kore morali smo pribjeći razvijanju otpornih sorti, i to u situacijama kada se presađuju maruni, njihove mladice, kad su najosjetljivije, one bi u principu trebale biti otporne. U suradnji s nadbiskupijom koja je dala na korištenje svoje zemljište, prvi rezultati su tu. Sa velikim zadovoljstvom sam utvrdio da su to postala u 8 godina već stabla koje rađaju po 20-30 kila plodova svako, i evo, zahvaljujući upravo tom nasadu sada pečemo marun. No marunada je puno više od samog ploda maruna. Tri vikenda rezervirana su za zabavu, kulturu i gastronomiju. Sve počinje u Lovranu 11. listopada s Mićom marunadom, koja će okupiti djecu na brojnim radionicama. Jedriličari će nas učit vezat čvorove, bočari će nas učit bočat, učit ćemo naše ča, učit ćemo glagoljicu i zašto je ona važna ovdje za Lovran, izrađivat ćemo lovranski guc, izrađivat ćemo lovranski košić, bit će kreativno stvaralačkih još radionica, uglavnom na 16 punktova. 18. je to izdanje gdje se očekuje oko 300 djece. Marunada je nastala kao jedna kombinacija aktivnosti djece u čast jeseni i obogaćivanja turističke ponude pred tih 50 godina. A veliki je to turistički adut u posezoni. Imamo najavu gotovo 40 autobusa da stiže u ovom vikendu koji će biti u Lovranu. Mislim da će biti jako dobro posjećen strane smještaja. Evo, već imamo i informacije da su najave jako dobre. Naglašavaju organizatori sinergiju dva grada, Opatije i Lovrana, kao i brojnih udruga koje obogaćuju ovu tradicionalnu manifestaciju. A zajedničkim snagama Opatija i Lovran krenuli su u projekt zaštite šuma maruna. Napravili su obilazak i pregled šuma maruna, izradili su analizu zdravstvenog stanja, izradili su procjenu intenziteta zaraze rakom kestenove kore. Strateški dokument donio je mjere i smjernice. Provoditelj projekta je Hrvatski šumarski institut iz Jastrebarskog, a poduzeti su prvi koraci osim nasada koji već daje bogate plodove. Da su postavljeni uređaji za praćenje zdravstvenog stanja, ispušten je prirodni neprijatelj osi šiškarici, te su uzeti uzorci te patogene gljivice i sada stručnjaci u svom laboratoriju izrađuju lijek. Dakle, u obliku jedne paste koja će se nanositi. Lovranci nastavljaju tako baštiniti marun. To je neki povratak tradiciji, povratak onom nečemu što nas je odhranilo, što nam je omogućilo preživjeti kroz stoljeća. Marun je tako povijesna važna voćka za gradić Mali. Ovdje nije bilo podobno područje za neku veću proizvodnju, primjerice krompira, i jednostavno stotinama godina ljudi su prezimljavali, preživljavali upravo zahvaljujući plodovima maruna koji su mogli fermentirati. Naše su poseban način fermentacije. Ipak, osim oporavka maruna, jedno od pitanja koje muči sve ljubitelje marunade je ko nastupa. U petak u Lovranu, nekako taj rok marunada, stižu nam LED 3. U subotu svi zadovoljni da će se napokon pojaviti nakon dugo godina Jole i domaćica u nedjelju Mauro Staraj i Labanda. Vela marunada počinje nakon Mitje od 17 sati kada će proći defile kroz Lovran 11. listopada, a idući vikend sve se seli tamo gdje je marunada i počela. Subota u Dobreću počinje Mićo marunadom. Gdje će sudjelovati Mularija iz Ičića, Miti Čakavčići iz Lovrana i glazbena škola Matka Brajše. Dok se čeka na večer nastup koktelsa, posjetitelji će moći istražiti tajne lovranskog starog grada, a zatim se marunada treći vikend seli na Liganj, gdje će nastupiti popularni slovenski polkaholiki.